Poštovane dame i gospodo, dobrodošli u ime Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Obično pozdravi akademik Vretenar, glavni tajnik, on je na službenom putu pa me zamolio samo za par riječi dobrodošlice i da predstavim kolegu Huzjana. Za one koji su ovaj put prvi put na ovom našem ciklusu predavanja znanost u žarištu, ideja je bila da se pokaže što rade znanstvenici u akademiji, kojim temama se bave, do kakvih su rezultata došli, jer je to jedan segment akademijnog rada koji se možda i premalo vidi u javnosti. Evo, to je naš neki pokušaj da budemo vidljiviji i da pokažemo što se radi. Danas kolega Vladimir Huzjan, koji vodi Zavod za znanstveni rad u Varaždinu, povjesničar, završio je studij i doktorirao na Hrvatskim studijama Sveučilišta u Zagrebu sa temom koja je vezana uz pučku pobožnost u Brdovcu u 17. i 18. stoljeću, dakle jednu temu koja je na dodiru povijesti i antropologije i etnologije, naravno. Bavio se raznolikim i bavi se raznolikim temama koje su vezane s područje Varaždina i sam grad Varaždin, zatim demografskim temama, temama iz povijesti obitelji, pučkom pobožnošću, dakle to je ostala nekakva trajna nit i nakon doktorata, zatim objavljivanjem izvora na Kajkavskom, dakle čitavim jednim nizom interesantnih tema. Djeluje dakle kao upravitelj zavoda u Varaždinu. Govorit će nam sad o jednoj temi koja je svakako intrigantna, postavljanje i skidanje spomenika. Svi smo se kad tad susreli ili uživo ili kroz nekakav povijesni materijal ili kroz medije sa takvim situacijama, ne znam, za postavljanje spomenika. Ja ću se prisjetiti Gundulićevog spomenika u Dubrovniku jer mi je to prilično blisko, ali naravno mogli bismo naći primjere iz novije povijesti. Rušenje spomenika, mislim da nema nikog od nas koji ne bi mogao sad prizvati u sjećanje rušenje spomenika Sadamu Huseinu, a naravno i postavljanje rušenja, evo, jedan od primjera, spomenik Jelačiću na našem glavnom trgu. I ovdje je jedan kojeg se prati u tom trenutku uzdizanja i izgradnje i u trenutku uklanjanja. Evo, ne bih dalje dužila, kolega je pripremio niz isto primjera fotografija, tako da će i to doprinijeti, ja mislim, jednom intenzivnoj recepciji teme o kojoj će govoriti. Evo, hvala vam. Dobar dan svima, lijepi pozdrav. Drago mi je da sam danas ovdje kod vas i hvala profesorici Lonzi na pozivu da održim jedno predavanje vezano za grad Varaždin, gdje naš zavod Akademijin djeluje 40 godina, dakle od 1983. godine. Tako da ovo je za nas jedna okrugla obljetnica. Evo, profesorice, hvala vam lijepo na pozivu i hvala vama što ste došli. Danas ćete vidjeti, znači glavna tema je kako je izgrađen i srušen spomenik kralju Aleksandru I. Karađorđeviću u Varaždinu i pripremio sam za vas jedan određeni niz fotografija koje će vam zapravo i ilustrirati sam događaj, kao i Varaždin u vrijeme 20. i 30. godina, odnosno tom međuratnom razdoblju. Prije nego što krenem na samu temu, čisto bih vam u nekoliko minuta probao staviti temu u nekakav kontekst, odnosno prostor i vrijeme. Dakle, Varaždin, što se dešavalo sa Varaždinom nakon završetka Prvog svjetskog rata. Varaždin je nakon 1918. godine bio jedan grad koji je imao dva značajna uspjeha. Prvi uspjeh je bio taj da je u gradu bila otvorena tvornica Tivar. To je tekstilna industrija Varaždin, danas poznata kao Varteks.
I taj tivar tada je zapošljavao nekoliko tisuća ljudi. U najboljim danima, krajem 80-ih, taj tada već Varteks je zapošljavao više od 10.000 radnika, što je bilo zaista velika tvrtka. Međutim, ta tvrtka danas je već na svom zalazu, gdje se jedan dio tog tvorničkog kompleksa već prodao i tamo vam je izgrađen jedan trgovački centar, a ostatak će se pretvoriti vrlo vjerojatno nekakav stambeni prostor, a jedan dio će ostati sačuvan kao ta industrijska arhitektura. Drugi svijetli primjer nakon 918. godine i završetka Velikog rata je bilo osnutak tvrtke koja se zvala Varaždinska industrija svile, to je skraćeno VIS. VIS možete i danas vidjeti, sigurno u Zagrebu, oni vam proizvode suncobrane. Kad dođete na terase kafića, pogledajte, vrlo vjerojatno vam je to od VIS-a. Tako da te dvije kompanije, zajedno sa Mariborskom tkaonicom, zajedno sa varaždinskim obrtnicima i trgovcima, koji su uglavnom bili Židovi, te 1918. godine do tog međuratnog razdoblja Varaždin je doživio stanoviti uspjeh. On je zaista bio grad na dobrom putu da se razvija. Međutim, što se bilo dogodilo? Grad je 22. godine su zapravo ukinute županije. I Varaždin je postao jedno mjesto u kojemu su sve izvangradske ili nadgradske ustanove povučene. I sve što je bilo u Varaždinu preseljeno je u Zagreb. I Varaždin je postao nakon 918. jedan provincijski gradić, gdje ste, ako ste htjeli nešto riješiti, morali ste doći u Zagreb. U istom odnosu kao što je i Zagreb bio prema Beogradu, u tom nekom smislu. Jedino što vam je državno ostalo u Varaždinu u to vrijeme vam je Kotarski sud. A taj sud je obuhvaćao područje današnjih županijskih središta Varaždina, Krapine i Čakovca. Prilično veliko područje, ali to je jedino državno što je tamo ostalo. Uz ova dva uspjeha, Varaždin je doživio u tom poraču jednu određenu nevolju, a to je da je izgubio dosta novaca u svom gradskom budžetu. Prvi udarac na gradski budžet je bio taj da je 20. godina provedena agrarna reforma. I u toj agrarnoj reformi grad je izgubio oko četvrtinu gradskih prihoda. Drugi financijski gubitak za grad u poraču je bio taj što je Varaždin za vrijeme Austro-Ugarske monarhije rentao svoje vojarne. I danas imate u gradu 4 vojarne, neke su u službi vojske, a neke su pretvorene u javne ustanove. Austro-Ugarska vojska je za najam tih gradskih vojarni plaćala u zlatnim krunama, dok je jugoslavenska vojska plaćala u papirnatim dinarima i tamo negdje već krajem 20. godina nisu ništa plaćali. Tako da je Varaždin vrlo rano, već sredinom 20. ostao bez gotovo trećine svojih prihoda. Odnosno, za trećinu je pala gradski budžet. I to je bilo jako teško nadoknaditi. I kada gledate snimke Varaždina u međuratnom razdoblju, vi zapravo vidite jedan grad koji ima gotovo pa oronule fasade, loše, nepopločene ulice, gdje su se redovito prskale vodom ceste samo zato da vjetar ne puhne itd. Mislim da ni u Hrvatskoj dalje, u gradovima, nije bilo nešto bolje. Ali čisto da vidite kakav je to bio grad. I da probate shvatiti zapravo što se u tom jednom kratkom vremenu dogodilo. Sad možemo krenuti sa tom jednom PowerPoint prezentacijom, čisto da vidite malo kako je to zapravo i u praksi izgledalo. Varaždin je bio prvi slobodni kraljevski grad srednjovjekovne Hrvatske. Već na samom početku 13. stoljeća. I ovdje možete lijepo vidjeti, piše vam poglavarstvo slobodnog i kraljevskog grada Varaždina, a u sredini se nalazi anđeo koji ima taj gradski štit sa kulom. Ne? I slobodni kraljevski grad je bio prije Zagreba, možemo reći da je bio prvi na području kontinentalne Hrvatske. A ovaj anđeo koji drži taj grb mu je još dao Matija Korvin pravo da koristi upravo takav izgled. I to su Varaždinci koristili. Dakle, praktički od
razvijenog srednjeg vijeka sve do još iza 1918. godine kada ulazi u novu državnu zajednicu. A onda vrlo brzo nastaju promjene. I dalje ostaje poglavarstvo slobodnog i kraljevskog grada u Varaždinu, ali sad više nema anđela, nemate više štit, nemate više onaj... Sve ono što je Matija Korvin dao, to je sada nestalo. I onda na neki način se to završava sa gradskim načelstvom Varaždin, gdje vi sada već u drugoj polovici 20. godina imate grb dinastije Karađorđević, unutar koje je smješten taj manji grb Kraljevine Jugoslavije, odnosno u to vrijeme još uvijek SHS-a. Dakle, kroz jedno kratko vremensko razdoblje vi ste zapravo imali, osim one financijske degradacije slobodnog i kraljevskog grada Varaždina, vi zapravo imate još u tu jednu upravnu. I to se desilo i sa drugim gradovima na tlu Hrvatske. Dakle, od slobodnog i kraljevskog grada vi ste u svega par godina se sveli na gradsko načelstvo. Tako da je na taj način to bilo riješeno. I u takvim okolnostima se pojavila gradska politika koja je zapravo bila projugoslavenski orijentirana sve do početka Drugog svjetskog rata. I ti elementi gradske politike, koji su bili jedna elita, i elita iz razdoblja Austro-Ugarske se preselila u novu državnu zajednicu. I ta elita je prihvatila te neke nove moduse ponašanja i slavljenja novog sustava, novog režima. Evo jedan od primjera. Ovo vam je prikaz jednog dijela grada Varaždina prema jugu, gdje se nalazi kasarna kralja Aleksandra I. Ujedinitelja. Do 918. je to bila topnička, u najgorem slučaju artiljerijska kasarna. A sada je postala kralja Aleksandra I. Ujedinitelja. Ovo crveno što vidite, to su bile vojarne i barake. Na vrhu vam se nalaze ove dvije vodoravne, dugačke, i gore jedna ovako skroz desna okomita. Te tri zgrade postoje danas. To je sveučilište Sjever. Čak i neki profesori iz Zagreba dolaze gore, onda predaju na tom sveučilištu, na našem sveučilištu Sjever. A sve ovo gdje vam je piše broj 27, ako možda vidite, sve ovo što se spušta prema dolje, tu do ove ceste, to je sve danas uništeno. Znači, tu više nema ničega. I tu vam se nalaze stambene zgrade, takozvana poticana stanogradnja, ili POS naselje gdje ste, recimo, 15 godina kvadrat mogli kupiti za 900 eura, otprilike. U Varaždinu, u tom međuratnom razdoblju, i vojska je organizirala događaje, poput, recimo, rođendana kralja Aleksandra. I oni su imali te svečane zabave. To je bilo, vidite, ovdje u kazalištu. Dijelili su se i posebne mali, to se zvalo plesni vjenčići, koji ste vi otvorili. Taj plesni vjenčić je na početku imao grb Kraljevine Jugoslavije sa plavo-bijelo-crvenom zastavom i unutra kad ste otvorili bio redoslijed plesa, pa onda da dame biraju što muškarci moraju nositi, što moraju djevojke nositi itd. Znači, ovo je također bio jedan od oblika promocije u novom državnom uređenju. Evo nešto malo konkretnijega. Prosinac je, tako da vidite ovdje odmah na početku, 17. prosinca, svi su građani pozvani da se proslavi ta godišnjica rođendana kralja Aleksandra I. I sad imate to, vidite dole na samome dnu piše gradsko načelstvo. To je ono o čemu sam ranije bio govorio. I sad imate ovdje jedan cijeli niz ovakvih plakata gdje se građane poziva da veličaju kraljevski dom, da veličaju kralja Petra i cijelu tu priču. Ne? Ovdje sam vam samo malo izvukao jedan dio gdje možete vidjeti kako su zapravo te riječi zvučale, te rečenice. Dakle, to je sve bilo vezano uz tu propagandu. I cijela ta propaganda će prije ili kasnije dovesti do onoga, do one glavne teme o kojoj ću vam danas i govoriti. Evo još jedan plakat, također poziv na proslavu rođendana. Sve je to rađeno u svrhu propagande. Dakle, vidite taj crven, bijeli, plavi, odnosno plavo, bijeli, crveni, sa nadobudnim tekstom. Evo va tu zadnja ili predzadnja rečenica kaže da živi naša velika domovina Jugoslavija,
Dakle, svake godine je ta projugoslavenski orijentirana gradska vlast radila takve aktivnosti. Kad je bio kraljev rođendan, onda je bila meša, kako se kaže, u pravoslavnoj crkvi, katoličkoj crkvi i vjerski obred u sinagogi. Čak su imale i obrede i druge vjerske kršćanske zajednice poput Jehovinih svjedoka i ostalih koje su tada bili u Varaždinu. Ali je do 29. godine u Varaždinu su postojali izbori, ali su bili tako organizirani da je gradska vlast uopće nije mogla funkcionirati. Na kraju su uvedeni komesari koji su upravljali gradom. Recimo, Dušan Dragojlović je bio umirovljeni žandarski pukovnik koji je bio komesar grada Varaždina zato što se nisu mogli sami ti senatori, kako su se zvali, dogovoriti oko nove vlasti. A sa dolaskom diktature 29. godine, svi gradski načelnici su imenovani direktno od vladara. Evo, još jedan plakat da vidite kako izgleda. Znači, slavila se i 10-godišnjica stupanja na prijestolje kralja Aleksandra I. Karađorđevića. Tu su čak organizirali, možda možete vidjeti, i raspored svečanosti. Pa je tu bilo svečana zabava, vatrogasna pleh muzika, pa željezničari su svirali. Znači, to je bilo zaista jedan, to je bio jedan veliki društveni događaj koji je okupljao jako puno građana. Kasnije ćemo vidjeti da možda baš i nisu svi tako dobrovoljno išli na takve aktivnosti, nego su, recimo, bili javni službenici, da ne ostanu bez posla, nisu se usudili izostati sa takvih događaja. Kralj Aleksandar Karađorđević po prvi puta već dolazi u Varaždin 24. i 25. godine. Te 25. je bio posjetio jedno malo mjesto, jedno 20-ak kilometara udaljeno od Varaždina, zove se Vinica, i tamo je bila grofovska obitelj Bombel. I tamo je Aleksandar sa Marijom, ženom, išao u lov i provodio je svoje dane tamo. To je jednostavno bilo njemu prilično interesantno mjesto. Zadnji puta će Aleksandar posjetiti Varaždin 31. godine i ovdje je jedan poziv gradskog načelstva, jer su čuli da je kralj u Zagrebu i da će možda skoknuti do Varaždina, pa da za svaki slučaj budu spremni, jer nikad se ne zna kada će zapravo točno doći vladar, pa da onda građani mogu pristupiti samoj proslavi. E sad, kada je dolazio Aleksandar u Varaždin, kako je to izgledalo? Imamo jednu, po meni, super fotografiju. To vam je izgledalo ovako. Imali ste špalir, znači djeca sa desne, djeca sa lijeve strane. U sredini se nalaze muškarci, možda predstavnici grada ili nekih državnih ustanova koje imaju, odjeveni su ta svečana odjela, a mislim da možete vidjeti ovaj natpis koji se nalazi gore na tom slavoluku. Kralju naš, mi te ljubimo, i živelo njegovo veličanstvo, kralj Aleksandar I. Takav, kako da kažem, tih slavoluka je pri svakom dolasku bilo. Do danas se nije sačuvao niti jedan. Imamo nekoliko fotografija sa drugih lokacija, a kada je zadnji puta bio u gradu, onda je na odlasku bio jedan takav natpis koji mu je glasio: sretno nam se vratio, ali to se nije dogodilo jer je 34. bio u Marseju. Tako, ova je jedna fotografija, ovako meni prilično zanimljiva, koja pokazuje duh vremena. Ona pokazuje stvarno kako je to izgledalo. Sad, ova djeca, vjerujem da su možda bile uzbuđena što kralj dolazi, ali generalno, tko je zapravo htio doći svojom voljom, a što je bilo nametnuto, to možemo samo nagađati. I dolazi ta 31. godina, Aleksandar je posjetio Varaždin. I ovdje se nalazi na balkonu Varaždinske gradske vijećnice. Ona je prigodno urešena sa zelenilom, ima ovdje iznad njegove glave se nalazi kraljevski grb, ali taj kraljevski grb se nalazi ispod onog, vidjet ćete gore, ovom zabatu zgrade je anđeo koji drži onaj grb koji ste mogli vidjeti na početku. Nekako je on preživio sve te godine.
I to je možda jedna ovako od poznatijih fotografija kralja Aleksandra na balkonu gradske vijećnice. Samo ću usputno dodati, do ove godine gradska vijećnica slavi 500 stoljeća u Varaždinu, jer 1523. je Juraj Brandenburški gradu, općini, darovao ovu kamenu zgradu na glavnom gradskom trgu da bude mjesto za potrebe održavanja sjednica gradskog senata. Tako da se od te godine, 1523. u toj kući do danas održavaju sjednice gradskog vijeća. Kako sam čuo, to je najvjerojatnije najdulja takva tradicija u Republici Hrvatskoj, no ako neko zna drugačije, slobodno može reći. Dakle, to je ta jedna fotografija gdje on sretan u bijelom odijelu obraća se građanima Varaždina. Htio bih reći da je tu tih 30. godina u Varaždinu je postojao, došlo je, snimali su film koji je snimala Andrija Štampar, Narodno zdravlje. I napravili su film o gradu u trajanju od nekih 30 minuta. I oni su baš negdje 32. 33. godina snimali i napravili su pregled svega, od staroga grada, gradskih ulica, tvornica, rijeke Drave, mostova, crkvi, sve su napravili. Ali ono što je meni osobno najzanimljivije bilo iz toga filma, što su oni upravo ušli u tu gradsku vijećnicu i snimili su sjednicu gradskog senata. Onda sam se dao truda, pa sam za vas napravio ovaj screenshot ovdje, gdje možete vidjeti, ide ovako, od gornjeg reda, slijeva na desno, pa onda u donji red, slijeva na desno. I zapravo sad možete vidjeti kako je izgledala vijećnica grada Varaždina, 34. ili 33. godine snimano. Vidite gdje su bili gradski poslanici, senatori iz onog vremena. Ovdje možete već vidjeti jednoga kako stoji. To je bio gradski načelnik Stjepan Novaković. Ovdje ću napraviti jednu malu digresiju. Stjepan Novaković, ovaj što ga vidite ovdje, sa malim brkovima, on je 919. godine ranjen u Varaždinu u vojnoj pobuni. Vjerujem da svi znamo za petoprosinačke žrtve 918. Ali sam prilično siguran da možda ne znate ili niste čuli da je vojna pobuna bila i u Varaždinu, ali je bila u ljeti 919. godine. On je bio stradao, bio je ranjen. Taj dan je, pobuna je trajala jedan dan. Pukovnik Todorović je rekao otprilike sljedeće: ako se vojnici pobunjeni i građani trenutno ne smire, bombardirat ćemo grad. I ta zapovjed još uvijek postoji. I to se proširilo po gradu, svi su se smirili, vojska se pobunjena razišla i tad je bilo uhićeno par stotina ljudi koji su odvedeni u Niš, tamo bile godinu dana i onda iz Niša kasnije kraljevim pomilovanjem su bili oslobođeni. Tako da taj Novaković je bio u početku bio žrtva te neke vojne pobune koja je zapravo bila protiv jugoslavenske države. I to mu se očito zamjerilo jer upravo on taj koji će podići spomenik kralju Aleksandru u Varaždinu. A šta se s njim događalo kasnije? On je za vrijeme Drugog svjetskog rata bio uhapšen, nisu ga streljale ustaše. Bio je odveden u Graz zajedno sa Hinkom Krizmanom, također gradonačelnikom Varaždina, i sa Bogdanom Krizmanom, njegovim sinem, kasnijim povjesničarom. Tako da su njih trojica bili zajedno u Grazu. I on se vraća 45. 6. natrag u Varaždin, osuđen je na, recimo, 10 godina zatvora i umro je 66. u Varaždinu, gdje kasnije i pokopan. Evo, to je kraj te neke male digresije, vam hoću samo dati do znanja da vidite kako možda neki slijed povijesnih događaja može utjecati na pojedinca da kasnije donese odluke koje će utjecati na jedan mikroprostor. Ne? Ako ste možda primijetili, u pozadini se nalazi jedan portret. To je portret kralja Aleksandra koji je napravio Ladislav kralj Međimurec, i taj portret se danas čuva u fundusu Gradskog muzeja Varaždin.
Sve fotografije, osim ovih tu koje ćete danas vidjeti, su u vlasništvu Gradskog muzeja Varaždin, kome zahvaljujem na ljubaznosti što su dozvolili da vam ih danas ovdje pokažem. Evo, ovdje ste mogli dakle dobiti dojam o tome kako zapravo taj interijer gradske vijećnice 30. godina izgledao. Jasno, mjesto gdje su se sastajali, tu je bio i portret kralja Aleksandra. On zapravo u naravi izgleda ovako. To je dakle taj u full koloru, ovo što on rola ko neku krpu, to je zapravo ustav kraljevine Jugoslavije koji je on donio s nadom da svim tadašnjim državljanima bude dobro. E sad, slijedi jedan dio koji sam pripremio za vas da vidite, to je nešto iz moje nove knjige, koja je upravo u prijelomu, još nije izašla van. Želim vam pokazati kako u Varaždinu nisu svi baš podržavali novi sustav, novi režim. Ako ste se vi suprotstavili, završili biste najčešće u zatvoru. Ako biste psovali, recimo, kralja, dobili ste 14 dana zatvora ili 500 dinara kazne. Pa sad što možete od toga dati, na taj način bi se izvukli. Sve što je bilo za svi pojedinci koji su bili uhvaćeni ili uhapšeni, oni su završili na sudu. I vi u sudskim spisima imate točne uvrede prema kralju. Jer tada su oni koji su pisali morali na temelju nečega dati nekakvu osudu. Ja ću vam sada pokazati par dokumenata samo da vidite kako je to točno izgledalo. Ja vam to neću čitati jer poštujem vas, poštujem akademiju, ovu ustanovu i sve. I ne želim to na glas izgovarati, ali mislim da bi bilo dobro da to vidite, čisto da steknete dojam. Ja zaista ne mislim ništa loše, ali to je samo da vidite da je postojala druga strana koja je bila protiv svega ovoga i svih tih rođendana i proslava i veličanja i tako dalje. Postojali su oni koji su zaista bili protiv, a ako ih je vlast čula, završili su u zatvoru. Jedan je rekao da bi bilo bolje, zapravo ovako je rekao, da je Stjepan Radić živ, već bi sad imali republiku. Uhapsili su ga, odveli u Vrapče, gdje je dobio dijagnozu da je debil. Tako piše. Tako su liječnici rekli. Do toga je dolazilo. Ovo što ćete sada pročitati, možda će vam biti smiješno, ali probajte se staviti u kontekst 30. godina. Što god kažete, mogao vas je čuti prijatelj, završili biste u zatvoru. Nije to lako. Nisu se stvari puno promijenile. Dakle, zadnja tri retka pročitajte samo. Ovo je Varaždinska žandarmerijska četa od 1. ožujka 29. godine i sad Novak Dragutin, on je uvredio njegovo veličanstvo kralja. I sad vidite tu u donjem dijelu te tri rečenice, ta tri retka. To sam samo izdvojio nekoliko tih psovki. Jedne su se odnosile na kralja, neke su se odnosile na samu Jugoslaviju. Dakle, ali ovo je izvorni dokument koji je, nisam ga želio prepričavati, mislim da je bolje da ga vidite ovako. Dakle, žandari su to čuli, zapisali su, u stanici su ispitali osobu koja im je bila dovedena i kasnije bila ta osoba izvedena na sud. Ljudi su se branili na različite načine, da su bili pijani, da se ne sjećaju, da se to nikada nije dogodilo, da taj koji je mene optužio je već u zavadi sa mnom 20 godina, da se to jednostavno, ljudi su pokušavali sve i svašta da se spase, a sve je to utjecalo na njihov svakodnevni život. Evo još jedan primjer. Ovo je iz 24. godine, evo izvještaj o događajima na području Sreza i velikom županu Zagrebačke oblasti se javlja, isto tako zadnja tri, odnosno zadnja dva reda možete vidjeti. Kada je kralj Aleksandar došao zapravo u okolicu Varaždina, ljudima to nekima nije bilo drago. I onda su to svašta komentirali. Dakle, vrlo je to zanimljivo, može biti zabavno, ali velim, probajte razumjeti prostor i vrijeme kada je to donijeto i što je to za pojedince moglo značiti. Ova treća je najžešća, a sad si mislim da li da vam to pokažem ili da samo preskočim. Ali ove dvije koje ste pročitali imate još je samo ta jedna, pa
mogu vam pokazati, evo, ali sve ćete to moći pročitati u mojoj knjizi gdje sam, to vam sad moram reći. Sve ove glagole sam stavio samo početno slovo, a onda ide zagrada, tri točkice. Jer ne treba to stavljati u knjigu, onaj ko čita mislim da će to u potpunosti moći razumjeti. Na taj način ipak moramo voditi računa o znanstvenoj knjizi i o akademiji kao nakladniku. Evo, idemo sada na ovaj zadnji primjer. On je malo jak, isto zadnja tri retka. Dakle, opet je to Varaždinska žandarmerijska četa, 28. godine. Uvreda njegovog veličanstva kralja, velikom županu Zagrebačke oblasti. Evo, tako da... I to se zapravo radilo o jednoj situaciji gdje je taj kojega je optužio je bio onaj koji će je odlučivao kod agrarne reforme kome ide zemlja. I onda su jasno ljudi bili nezadovoljni. I svi su navalili na njega ja hoću, i onda su nastale svađe. I onda su samo čekali da nešto kaže, da ga mogu prijaviti. I tako su prijavili i imate sad ovu priču. Ne? Dobro, ja mislim da sam se dobro objasnio i mislim da ste me razumjeli oko ova tri dokumenta. U redu. Dolazi 34. godina, Aleksandar je posjetio jug Francuske. Međutim, dogodilo se što se dogodilo i vijest o atentatu se je vrlo brzo proširila i došla je natrag u Jugoslaviju. Stigla je i u Varaždin. Spomenuti gradski načelnik Novaković, on je gradski sugrađane svojim jednim pismom obavijestio o tome, naveo je kako je to sve velika tuga što se je dogodilo, ali sve vam je to praćeno sa tim nizom projugoslavenskih riječi, misli, sve je to bilo tako politikom sile i vojske i policije i žandarmerije, sve se to nametalo dakle, kroz jedan ovakav oblik komunikacije prema građanima. Političari su radili ono što su radili da zaštite svoje pozicije u to vrijeme. Jedna od sljedećih plakata je ovaj tu. Dakle, sad već grad mijenja svoju ideju, osim same obavijesti, oni imaju prijedlog da se organizira prigodna komemoracija. I sada to je već, imate dolje, možete vidjeti viteškom kralju Aleksandru I. Ujedinitelju. To postaje jedna forma koja se tada po 34. godine počinje koristiti. Petar I. je bio Petar I. Karađorđević osloboditelj, Aleksandar je bio ujedinitelj. A ovo viteški ideo bio je tek nakon atentata u Marseju 34. godine. I sad građani su dakako pozvani da dođu na glavni gradski trg, da se tamo suoče sa tom situacijom i tamo je prigodno organizirana komemoracija. Ona vam je izgledala ovako. Naša gradska vijećnica, koju ćete često viđati danas, je bila uređena sa tim crnim zastorima, crnom tkaninom. Ispod nje se nalazi svećenstvo koje je bilo vezano i uz katolike i uz protestante, odnosno pravoslavne vjernike. Tu su i predstavnici židovske zajednice. Na sredini samoga korza nalazi se katafalk. Dakle, to je jedan prazan ljes gdje su svi koji su bili pripadnici vjerskih zajednica, oni su tu organizirali svoje vjerske obrede. I tu su bili pripadnici vojske. Uz vojnike bili su, možete vidjeti, možda prepoznati sokole, Varaždinsku građansku gardu, tu su pripadnici artiljerije, odnosno topništva. Sve je to bilo uredno složeno i tako je izgledala ta komemoracija na trgu. Ovdje vam je još jedna fotografija tog istog događaja. I kako je završila ta komemoracija, tada se zapravo javila po prvi puta ideja da se podigne spomenik kralju Aleksandru u Varaždinu. I gradsko načelstvo je tada osnovalo odbor za podignuće spomenika viteškom kralju Aleksandru I. Ujedinitelju. Imali su svoje sastanke, memorandume, pisma, kuverte, sve je bilo složeno i organizirali su javni natječaj. Natječaj je bio usmjeren tome da su Varaždinu postavi najljepši spomenik kralju Aleksandru. Tako je bilo navedeno. Kad je javni natječaj završio, javila su se dva kandidata sa dva likovna prijedloga. Prvi prijedlog je bio ovaj, od grofa Julija Čikoša Sesije.
On je napravio Aleksandrovu bistu sa prikazom njegovog lica, portreta i gornjeg dijela prsa sa nekoliko odlikovanja. I taj je, premda dobro izgleda, zapravo taj prijedlog nije prošao. Jednostavno, nije bio dovoljno velik. Ne možete napraviti gigantsku bistu. Ako napravite malu, onda niste dovoljno odani režimu u Beogradu. I sad, kako to pomiriti, ne? Nisu taj prijedlog prihvatili. Pa se Julije Čikoš-Sesija kasnije u pismima žalio i govorio da su nekulturni, da ne znaju umjetnosti itd. Prihvaćen je ovaj prijedlog. Ovaj prijedlog Antuna Augustinčića, koji je napravio skulpturu ili figuru kralja Aleksandra u stojećem položaju. U lijevoj ruci on drži sablju ili mač, dok u desnoj ruci drži smotuljak koji predstavlja ustav Kraljevine Jugoslavije. A na postolju, on zapravo, ta figura stoji na postolju koja je ukrašena raznobojnim kamenom i dole bi trebale biti još predstavljeni neki reljefi koji će prikazivati neke dodirne točke između Aleksandra i Varaždina. I na kraju je ovaj prijedlog prihvaćen. Njegova ukupna visina je 6,5 metara, a sama skulptura otprilike visoka negdje 2,5 metra, tako nešto. Ne? Ali evo, taj likovni prijedlog je prihvaćen. Skulptura je izlivena u Zagrebu, u Akademiji likovnih umjetnosti, izlivena je u bronci i ovo je trenutak nakon što su je izlili i spremili za transport u Varaždin. I to je vam je odmah, znači, negdje ljeto 35. godine. Predstavljanje ili postavljanje skulpture kralja Aleksandra u Varaždinu zamišljeno je da bude vezano uz rođendan njegovog sina, Petra II. Karađorđevića, znači u rujnu 35. godine. I da se ništa ne prepusti slučaju, gradska vlast je organizirala gdje će tko stajati u vrijeme otkrivanja spomenika. Skroz desno, gdje je slovo A, to je već spomenuta, meni jako draga gradska vijećnica. Ovdje na trgu možete vidjeti ove manje kvadrate, to je mjesto gdje dolazi skulptura. Dolje su vam, vidite, pučanstvo, pa sokoli, gore se nalazi počasna četa, pa su negdje vojnici, pa negdje su članovi različitih gradskih društava, a skroz lijevo su je bili defile vojske. Znači, pomno su to osmislili da to bude sa jednim dignitetom napravljeno u rujnu 35. godine u Varaždinu. I jasno, do toga je došlo i to vam je izgledalo ovako. Znači, ispred vijećnice je otkriven spomenik, možete ga ovdje vidjeti. Spomenik je, dakle, evo, samo ću još jednom reći, u lijevoj ruci je sablja, u desnoj ruci je ustav, figura je u vojnoj odori sa tim vojničkim kaputom, on se nalazi na postamentu koji je ukrašen crnim kastavskim kamenom i napred se nalazi natpis Aleksandar I. Uokolo vidite ova četiri stabla, tu je još se vidi ova bijela tkanina koja je ostala od skidanja, lijevo su vojnici, građani, svi koji su bili tada prisutni. Dakle, to je bilo jedna velika proslava toga događaja i zaista se okupio veliki broj ljudi i gradske novine, kojih je bilo nekoliko u to vrijeme, su iscrpno pisale o tom događaju. Ovo je samo jedna fotografija sa tog događaja. Postoji jedan cijeli niz, jedan album sa jedno 20-30 fotografija. A taj album je napravila foto Tonka, za koju ste vjerujem čuli, a Tonka je zapravo iz varaždinske obitelji Kulčar, ona je bila Antonija. A kad je došla u Zagreb, onda je postala Tonka i foto Tonka. Ne? Ista ta scena, odnosno ta situacija, vam je bila na ovim tu fotografijama, možete vidjeti. Dakle, ovo je neko kasnije vrijeme nakon što je skulptura već bila postavljena. Možete vidjeti ove tu reljefe o kojima ću vam na sljedećem slajdu reći malo više, ali evo, tako je to izgledalo nekako u prostoru gdje možete vidjeti kako trg izgleda, koliko je skulptura udaljena od ostalih
zgrada. Evo, jednostavno malo da vidite tu estetiku prostora. Sad, što se tiče ovih reljefa, evo, krenut ćemo sa prvim. Prvi reljef, on prikazuje Bana Jelačića koji preko Dravskog mosta 48. prelazi u Ugarsku, odnosno tadašnje Međimurje ili bismo rekli Ugarsku. I to je estetski napravljeno jako dobro. Međutim, Varaždinci su počeli prigovarati da to ne valja, da to nije u duhu jugoslavenske ideje. A nije bilo u duhu jugoslavenske ideje zato što su imali kape kao oni austrijski vojnici. I to ih jako smetalo. Pogledajte ovo dvojicu vojnika na lijevo, to je ono, kao da su baš pravi Austrijanci, to je njima smetalo. Tako da će to biti izmijenjeno estetski u nekom razdoblju nakon. Ja barem mislim da je, nemam fotografiju izmjene, ali te dve vojne kape su im bile veliki trn u oku. Ali to je prijelaz, dakle, Bana Jelačića preko Dravskog mosta u Ugarsku. Sljedeći reljef prikazuje doček Aleksandra i njegove suite ispred Varaždinskog starog grada gdje ga je dočekao gradski načelnik. Ima ovaj gradski ključ oko vrata, odnosno onaj gradski lanac. Ne? I on ga dočekuje sa kruhom i soli i to je bilo u kamen ovako uklesano. Međutim, Aleksandar uopće nije bio dočekan tamo, nego je bio dočekan ispod gradske vijećnice. Ali eto, očito vijećnicu umjetnik nije mogao nekako dočarati na tom reljefu, pa je umjesto toga napravljena ova tu priča. I posljednji reljef koji je bio je ovaj koji prikazuje taj komemoraciju Aleksandru ispod onoga katafalka u listopadu 34. godine, a lijevo i desno su vojnici koji stoje i sad oni čuvaju taj grob. Ono što je meni zanimljivo, što nam se uspjelo sačuvati do danas, je nakon svake od takvih važnih velikih događaja uvijek ima neke za povijest i popit, kako god da uzmete, ne? I pogledajte ovo. Ostal je ručak. Što su sve jeli taj dan? Evo, vidite gore na lijevo piše Odbor za podignuće spomenika. Dakle, to je bilo sve što su oni imali. I sad meni jako ovo fora, da se tako izrazim. Pileći ragu, juhica. Pa hladni fogoš s umakom tartar. Fogoš je na mađarskom riba koja se u hrvatskom kaže smuđ. Onda picek i patka sa kompotom i salatom. Pa hladna čokoladna krema. Voće je crna kava. Jako simpatičan podatak iz prošlosti našeg grada da se čisto vidi kako je jedan ovako važan događaj još kasnije bio, na kojem mjestu i na koji način proslavljen. No nisu svi bili zadovoljni sa tim spomenikom. U knjizi Skrležom iz dana u dan je bilo zabilježeno ovo. Znači, Augustinčić se u jednom razgovoru požalio Krleži da je neko Aleksandrovu ruku sa svitkom ustava okačio košaru sa smećem, a Krleža mu je to odgovorio, to nije skandal, to je dobro, jer okačiti košaru sa smećem kralju u ruku kom drži povelju diktaturi, to je napredan čin, a osim toga sam spomenik ne vidi naročito pažnje. Nakon toga nisu pričali o početku Drugog svjetskog rata u Jugoslaviji. To je bio sukob između Krleža i Augustinčića. Ne? Dakle, to je zabilježeno u onaj knjizi s Krležom iz dana u dan. Tako da nisu baš zaista svi estetski dobro prihvatili to što je taj spomenik u Varaždinu postavljen. Evo vam još nekoliko fotografija da vidite kako je to izgledalo u nekakvoj svakodnevici. Ovdje još možete vidjeti ove ukrasno grmlje koje je bilo postavljeno pored. Evo tu su neke gospođe u prvom planu. Ali evo, takva je bila nekakva gradska svakodnevica, taj trg ispred vijećnice je zapravo bila i tržnica, gdje su se građani svaki dan okupljali, tamo su jasno kupovali što je trebalo. Dakle, uvijek je taj spomenik bio prisutan u tom javnom gradskom životu. Imate čak i ovdje isto jedno od vrlo lijepih fotografija, bili barem uspjelih fotografija koja to prikazuje, isto negdje iz druge polovice 30. godina, evo kako je to izgledalo kada na trgu nije bilo nikoga, pa su uspjeli ovaj dio uhvatiti. A sad ću vam pokazati, čuli ste da sam bio rekao da su se nešto žalili oko nekih detalja. Ovdje vjerujem da možete uočiti dvije ključne razlike.
Na lijevoj fotografiji postament ima crni ukrasni kamen, a na desnoj bijeli. I to je došlo nakon tih napravljenih izmjena. Na bijelom postamentu više nema Aleksandar I, to je nekako nestalo, dok na lijevom ga još uvijek možete vidjeti. Ovdje još na desnoj fotografiji, gdje je postament bijele boje, postoje ti dijelovi toga reljefa. Bili su izmijenjeni, ali ne znamo kako su izgledali. Ja ne znam kako su izgledali, jer nisam vidio te fotografije, ako još postoje. I 30. dolaze svome kraju, Drugi svjetski rat je počeo, Drugi svjetski rat je došao u Hrvatsku. 41. godine, kada su Nijemci ušli u Zagreb, ušli su i u Varaždin. I ovo je fotografija glavnog gradskog trga, snimljena sa radosno dočekanim njemačkim vojnicima koji pozdravljaju građane. U pozadini vidite skulpturu kralja Aleksandra, snijeg na krovovima, bilo je hladno. Moram reći da su bicikli, Njemci došli na biciklima. To je bilo ovako jedna kuriozitet. Čak u jednoj knjizi točno navodim kako se ta biciklistička, neću reći divizija, ali ono brigada ili odred, točno zvao. I oni su bili smješteni ovdje na glavnom gradskom trgu, organizirana je prigodna proslava. Sa prozora gradske vijećnice fotografiran je taj dan, ovo je 11. travnja 1941. godine, snimljeno je to komešanje na trgu, vidite da su već građani otišli u krug, u donjem dijelu fotografije vidite muškarce sa puškama, to je bila hrvatska građanska zaštita, njemački vojnici su negdje sa strane, građani se nalaze isto tu ako pomiješani, a sad ako uspijete vidjeti na vrhu spomenika se nalazi muškarac koji mu zapravo stavlja lanac oko glave s kojima će ga kasnije skinuti dolje. Kako ta povijest može biti ponekad zanimljiva i fotograf eto uspije baš u nekom trenutku škljocnuti i napraviti jednu vrlo zanimljivu fotografiju. I tog 11. travnja, kad je već sve bilo spremno, inače ovaj tu što ga vidite na lancu, točno znamo njegov identitet, bil je mesar iz jednog obližnjeg sela, znamo manje više sve o njemu, uglavnom veliko je vladalo uzbuđenje. Evo tu desno vidite odmah hrvatska građanska zaštita, ima tu kapu sa značkom gore, lanac je postavljen oko vrata i sve je spremno da se spomenik kralju Aleksandru sruši. I kao što sam rekao, da uvijek ima taj jedan trenutak u povijesti kad se neko pojavi na pravom mjestu u pravo vrijeme i da je sa fotoaparatom uspio uhvatiti ovaj trenutak, to je zaista zanimljivo. Ja ću reći, dozvolite mi taj izraz, lijepo, ali isključivo u kontekstu sačuvanog dokumenta. Mala digresija, ja sam i muzejski kustos po struci, tako da nešto uništiti mi nije u naravi. Ja bih radije da su to sačuvali u muzeju, ali to je moje mišljenje. Dakle, taj trenutak je uhvaćen gdje se spomenik, ta figura Aleksandra ruši, ona pada na pod. I to je zapravo bio njegov kraj. Evo, ovako je to izgledalo, ne? Dakle, kada je 35. godine postavljena ta figura, ona je 41. godine srušena. To su dakle vrlo zanimljivi detalji iz gradske povijesti. Oni jesu proučeni, još ne znamo baš sve detalje. Ne zna se gdje je ta skulptura završila. Dakle, pošto je bila izrađena od bronce, vrlo vjerojatno je bila pretopljena ili iskorištena za kakav ratnu potrebu, a ne bi me čudilo da je netko možda glavu odrezao i ostavio za vlastitu privatnu zbirku, pa se možda negdje u budućnosti pojavi. Ali evo, ovako je završio spomenik kralju Aleksandru Karađorđeviću u Varaždinu u proljeće 41. godine. A što su o tome rekli svjedoci? Vjera Ostojić, kada su rušili spomenik kralju Aleksandru, bila sam na korzu. Pjevali smo sve hrvatske pjesme koje smo znali. Ustani Bane, Vila Velebita, neke budnice itd. To je bio zanos. Itko nije volio Jugoslaviju, niti Aleksandra pogotovo. Odmah su ga odvukli i ne znam kamo su ga bacili. To su sve Varaždinci čija ćete svjedočanstva sada čuti. Krešimir Mintas,
Što se tiče rata u Varaždinu, pamtim kako su rušili spomenik kralju Aleksandru na glavnom gradskom trgu. Okupljeni su vikali, bravo, bravo. Ili Stanko Lazar. Sjećam se da su kod Jakominijeve kuće bile naslagana drva, pa kad su srušili kip Aleksandra, ljudi su cijepanicama lupali po njemu. Ili recimo Predrag Grims. Rušenja spomenika kralju Aleksandru se isto dobro sjeća. Stajao sam točno pred kinom Gaj. Mama je rekla da ne idem dalje. Tako sam vidio kako su mu prebacili lanac oko vrata i počeli ga potezati na pod sve dok nije pao. Onda su bili povici, hura, hura. Kako su se ljudi razišli, vidio sam kip na podu. Bio je bez nogu jer su pukle pri padu. Nisam čuo što se kasnije dogodilo sa spomenikom. Nekoliko dana nakon što je spomenik uklonjen sa glavnog gradskog trga, postament je još neko vrijeme ostao. Ovdje možete vidjeti vojne kamione ili vozila njemačke vojske zajedno s nekim automobilima. Gradska vijećnica će postati mjesto gdje će se formirati novo ustrojena gradska vlast pod upravom ustaškog režima. Desno će glavni ustaški stan imati svoje sjedište i vlast u Varaždinu ostaće nepromijenjena do završetka Drugog svjetskog rata. Dakle, Varaždin je jedan od rijetkih gradova u Hrvatskoj, odnosno NDH, gdje možete proučavati aktivnosti ustaške vlasti, a sve ima sačuvano u dokumentima. Mogu vam reći da Državni arhiv u Varaždinu za NDH razdoblje povijesti grada Varaždina ima točno 100 arhivskih kutija. Dakle, golemi niz dokumenata koji se mogu istraživati. Evo, samo da vidite kako je taj prostor izgledao nešto kasnije. Ovo je već 60. godina snimljeno, gdje su tu već automobili, autobusi i tako dalje. Ovo je fotografija tog prostora pred nekoliko godina. Eto, naša vijećnica zajedno sa glavnim gradskim trgom. A svojevremeno, pred nekoliko godina je jedan umjetnik napravio performans na glavnom gradskom trgu koji je nazvao Sjena kralja Aleksandra. Prosipao je trešnje na pod i gazio po njima i to je trebalo biti, kao što sam bio rekao, Sjena kralja Aleksandra. Danas vam taj prostor izgleda ovako. Dakle, prostor je, gradska vijećnica je kompletno adaptirana, uređena, skele su skinute možda dva dana prije nego što je ova fotografija snimljena i mislim da će u nekom najboljem ruhu vijećnica dočekati svoju 500. obljetnicu koju ćemo proslaviti 7., 8. i 9. prosinca. Naš zavod u Varaždinu će predstaviti jednu knjigu, jedan dan, drugi dan ćemo organizirati jednu prigodnu konferenciju. Dakle, dat ćemo sve od sebe da i mi budemo korisni dio te proslave. A prije nego što završim, želim vas još samo dati mogućnost da pogledate ovaj kratki film koji traje 2,5 minute, ali ne znam mogu li ga pokrenuti, jer, evo, samo malo možda ovako, evo, prije nego što se raziđemo, evo ga, evo, dobro, ide, u redu. Aha. Morate ga vi ovako krenuti. Mora, ide sve. Zadnje, jel? Tu? Da, to je to, da. Evo ga. E, tako. I pojačajte da mi se čuje. Uglavnom vidjet ćete, ako niste bili u Varaždinu već dugo vremena, dobrodošli ste. Evo, kratki film o gradu.
Evo ga, to je to. Ako imate kakvih pitanja ili nešto želite prokomentirati, slobodni ste. Izvolite. Mene zanima ova osoba, gradonačelnik Novaković. Da. On je bio izgleda jako zauzet za ugled Karađorđevića iz Aleksandra. Da. Mm-hmm. Jel znate, je li on rođeni Varaždinec ili je on od nekud došao? Da, mislim, ne, on je baš rođen u Varaždinu, ali on je bio jedan od bliskih suradnika ovog. Inače, u Varaždinu vam je postojala, ne samo da su se oni zalagali za stavljanje spomenika kralju Aleksandru, u Varaždinu je postojala i četnička organizacija koja je 31. 32. godine. I oni su vam bili baš, kako da kažem, bili ih jedno 50-ak građani i ovi koji su došli iz okolnih područja. Imali ste narodnu odbranu. Bila je članovi Jereze, odnosno Jugoslavenske radikalne zajednice. Sve je što je bilo na državnoj razini prelazi u Varaždin. Ali je četnička organizacija bila toliko jaka, da, odnosno utjecajna, da je na kraju HSS je pisao i molio, molim vas maknite to, jer jako živciraju ljude, građane grada. A Novaković je bio jedan od tih koji je podupirao sve što je bilo vezano za projugoslavenski sustav, on je to podupirao u gradu. A bio je u sukobu sa Hinkom Krizmanom, kojega sam bio ranije spomenuo. A Hinko Krizman je meni ovako osobno zanimljiv čovjek. On je bio odvjetnik, brat od Tomislava Krizmana, onog slikara. Bio je odvjetnik. I sad Hinko Krizman je bio ministar u vladi kralja Aleksandra. Onda kad je proglašena diktatura, je dao otkaz i otišao. Bavio se svojim privatnim poslom, bio suradnik Svetozara Pribičevića. Došao je drugi svjetski rat. Hinko Krizman sa svojim sinom Bogdanom i taj Stjepan Novaković su internirani u Graz. A Hinko je nakon završetka Drugog svjetskog rata postao ministar u Titovoj vladi u vrijeme rezolucije von Biroa. Ja ne znam koliko ima ljudi u hrvatskoj povijesti koji su bili ministri kralja i Tita. Još Tita ne u vrijeme 60-ih, u vrijeme rezolucije von Biroa. Dakle, ta politička garnitura, elita grada Varaždina u tom međuratnom razdoblju je silno zanimljiva. Ja sad u svojoj novoj knjizi koju ćete vjerujem vidjeti, donosim posebno poglavlje. Rotarijanci i masoni, gdje je netko 56. godine pričao šta se dešavalo između dva svjetska rata. I navodi imena prezimena hrpe ljudi. Ne? Jasno, Hinko Krizman je bio jedan od njih. Ne? Tako da velim, gradska povijest, meni je Varaždin silno zanimljiv, mene jako to veseli, jer imate golemo arhivsko gradivo koje možete istraživati. Mislim da je od kontinentalnih arhiva, poslije Zagreba, Varaždinski arhiv najveći, tog imate more, hvala Bogu. Gradski muzej ima goleme količine svoga gradiva. Kad kažem gradski muzej, oko 200.000 predmeta oni tamo imaju. Znate, to je jako puno, možete toga istraživati iz različitih aspekata. I jedan od oblika mikrohistorije, pa mi je upravo ta politika. Jer mene ne zanima tako u tom nekom širom kontekstu što se dešavalo na nacionalnoj razini. Ali mene je zanimala ta lokalna razina. Recimo, to nisam stavio unutra, zaboravio sam vam to staviti, naknadno sam se sjetio. 34. godine u Austriji je bio onaj puč, Dreyfus, nekad su ga ubili. Ne? I sada ti pripadnici ili pristalice nacizma bježe. I kamo dolaze? U Jugoslaviju. I gdje prvo dolaze? U Varaždinu. I znate kako su ih zvali? Oni su sebe nazivali Hitlerovcima. I sad, i u Varaždinu su ih tako prihvatili da ih zovu Hitlerovcima. I oni su vam bili u gradu udomaćeni do te mjere da su organizirali različite zabave, plesnjake, tražili su cure za zezanciju i to. I oni su bili u gradu upravo u vrijeme kad je ubijen kralj Aleksandar. I onda su ti Hitlerovci pomagali Varaždincima oko nekih aktivnosti i sve. Ne? Tako da jedan mali kotačić svjetske povijesti prelio se u Varaždin, imamo sačuvane podatke i o tome. Ne? Evo, to vam danas nisam donio jer sam mislio da će predugo trajati izlaganje, već je prošlo taman 45-50 minuta, ali to vam je isto zanimljivo. Pazite, to je cijeli niz aktivnosti koje vi možete dalje pratiti. Ne? Da, izvolite. Za
Zanimala bi me jedna stvar zapravo vezana uz ovo, ali sad da, a to je po kojoj osnovi su sudili ovog Novakovića nakon 45. Ali to je sporedno pitanje, samo kratko jedno. Pa znači, ovak, Varaždin ima srećom ili nesrećom sačuvana dva ili tri ključna dokumenta. Jedan je objavio Hrvatski institut za povijest sa sjedištem u Slavonskom Brodu. Ali čovjek je bio u internaciji. Mislim, znači nije mogao sa okupatorom ništa... Osuđen je bez obzira na sve. E pa to da, mislim, pokojuje osnovi. Najčešće je bilo ono da se nije dovoljno izlagao da spriječi okupatora u napredovanju u Jugoslaviju. Tako su neki časnici bili osuđeni u smislu nije držao prvu liniju bojišta, otprilike tako, i on se povukao i onda su ga osudili nakon rata. Ne? Tako je bilo sa tim Stjepanom Novakovićem. Ali ovo je, htio bi se samo nadovezati na vas, ovo što ste bili pitali, ono, suđenje nakon poraća. Varaždin, za grad Varaždin imamo dva sačuvana dokumenta OZNE. Prvi dokument govori o popisu suradnika neprijatelja, tako je, otprilike glasi taj naslov, koji ima nekako 480 imena. Imate ime, prezime, adresu i neku karakteristiku. Ustaša, pripadnik ustaške vojnice, suradnik, ne znam, Njemaca ili je Kulturbund i tako dalje. Ne? Onda imate drugi dokument od OZNE, koje sve kuće, koje sve nekretnine treba po ulasku u grad odmah zaposjesti i čiju arhivu treba sačuvati. I tu imate negdje oko 100 tih imena i prezimena. Ne? I još postoji jedan kraći popis od nekih 100 imena osoba koje treba odmah uhititi po ulasku, po završetku rata 45. I onda još postoji, danas imate čak arhiv, odnosno na Županijskom sudu u Varaždinu čuva se sud za zaštitu, sad ne znam kako ide, ali recimo digniteta Hrvata i Srba, tako otprilike se zove taj sud. I to se čuva na Županijskom sudu, imate 400 predmeta unutra. I u tim predmetima je taj Stjepan Novaković, koji na neki način još prije rata utjecao da nije dao dovoljan doprinos za obranu zemlje i to. I unutra imate popis svih koje treba, koji su osuđeni. Tu se nalaze i one kojima je oduzeta imovina u poraču, dakle koji su imali, bili na bilo koji način vezani kao ratni dobitnici, kako se je zvalo. Dakle, zaista za istraživanje Varaždina postoji golemo gradivo. Srećom, jedan dio toga sam već i objavio nekim ranijim radovima, ali se nadam da će ono nastaviti dalje i da će imati ono potporu da se to objavi. Jel se zapravo pitanje koje me više zanimalo i koje mislim da je malo, da je donekle bitnije, a to je kod postavljanja i kod rušenja. Iz slika na neki način imam dojam vrlo, što bi se reklo, dobre organizacije, odnosno organizacije. Znači, nisu htjeli, pogotovo postavljanje, to apsolutno, mislim kao i onaj sprovod, to jest mislim nije komemoracija i tako. No, velika skupina, mislim, puno je to, neka, vidi se ta neka organiziranost. Mm-hmm. Vojska, crkva, svi, normalno da oni to rade, ali na neki način ne vidim baš nekakvu narodno veselje. Jedini podatak o narodnom veselju je ovo kad su ga srušili pa razbijaju tamo sa cjepanicama, što je recimo ružno, ali na neki način ruljaški. To, a makar i to može biti, kako bi se reklo, napravljeno kao dramaturgija. Mislim, jer većina tih stvari uvijek i je dramaturgija, samo na koji način. E sad, tu bi me zanimalo, recimo, dobro, kod postavljanja je jasno ko to radi, to radi gradska vlast plus ko je ko, mislim, vojska ovo ono, ko kod rušenja radi, da li je već uspostavljena neka nova vlast, kažeš da je ova hrvatska zaštita ili da. Kako su se... Hrvatska građanska zaštita, ali ima jedan mali detalj koji sam našao u tisku 43. godine, gdje se veliki župan, velike župe Zagorje, kaže, kad smo mi dolazili u Varaždin, mi smo mogli računati na 5 intelektualaca i 15 zaljubljenih srednjoškolaca ili studenata. Veli, to su svi koji smo mi mogli računati. Dakle, građani Varaždina u to vrijeme nisu imali taj,
kako da kažem, šmek ili sklonost ka recimo ustaškoj vlasti, ne? Nego je to bilo samo tih nekoliko koji su oni uspjeli izdvojiti van. I to piše u novinama koje su javno objavljene 1943. godine, baš kaže 5 intelektualaca i ono 15-ak zaljubljenih studenata. Veli, to je bio krov. Tako da ono, ja mislim da su se građani onda onako pacificirali, smirili, oni hrabri su otišli ili na jednu ili na drugu stranu, ostali su valjda čekali da nekako rat završi kako to u većini slučajeva bude. Ne? Tako da je to, ali ima dokumenata koji još to mogu istražiti. Ne, recimo, kad je proglašena NDH? 11. travnja. Znači, taj isti dan. Taj isti dan, ovo što se vidi na fotografijama. Je to dio tog spektakla? Da, to je to, da. Recimo, znači, nisam, nisam donio sve fotografije, ali ima recimo njemačka vojska na jednom drugom trgu, svi su onako poredani, posloženi, automobili, pa motori, pa ne znam. U svojoj jednoj knjizi baš govorim sjećanja tih dječaka koji su došli na tenkove, onda ova Vjera Ostojić spominje, kaže, je, neke starije cure su išle sa družiti sa tim njemačkim vojnicima, ja sam imala 17, ne znam, ja nisam to baš htjela, meni se to nije dopalo. Ne, svako ima nekakvu još svoju priču ili svjedoka tog vremena više nema, nažalost, jer biologija je učinila svoje. A dokumenata, sjećanja do kojih se još može doći, to je tako sve teže i teže, jer znamo da kod nas memoari i sjećanja nisu baš toliko bili popularni, pa toga nema. Pogotovo u nekoj možda manjoj sredini, kao što je bio Varaždin u to vrijeme. Ne? Da. Aha, izvolite, profesorice. Ovo je jako bilo zanimljivo, sve što ste nam prikazali. Koliko znam, to je jedini spomenik Aleksandru Karađorđeviću u Hrvatskoj. Ne, pretpostavljam, vidio sam jedan u Rijeci, ali ne znam je to bio Petar ili je to bio Aleksandar. Sad, da, slovi kao da je jedini Varaždin. Ako je bio jedini, onda da, je... Ali, da, ali taj Novaković se tako trudio podići toj novoj vlasti, jer kakve koristi imao on ili Varaždin od toga? Ja mislim, kako da kažem, mislim da nisu imali koristi. Više je to bio iskaz politike koja je živjela u tom prostoru, u tom trenutku, u to vrijeme i jednostavno pokazivali su lojalnost režimu. Evo. I to su napravili na ovakav jedan majestralan način, jer dičete veću odanost režimu od toga da podignete spomenik kralju u jednom gradu u kojem, recimo, ja sam se bavio razdobljem Nezavisne države Hrvatske, tako da mi imamo tu popise i pripadnika i pravoslavne crkvene zajednice kojih u to vrijeme je bilo vrlo malo u gradu Varaždinu. Ali treba reći da je u gradu i dan danas postoji crkva Svetoga Georgija velikog mučenika. Dakle, to je pravoslavna crkva. I to je podignuo Milan Vrapčević, koji je u 19. stoljeću bio Srbin, pravoslavac, gradonačelnik Varaždina. A veliki župan je bio Ognjislav Utišinović Ostrožinski, također pravoslavne vjere. Dakle, ima tu nekih dodirnih točaka, ali nema u onom smislu da sad ima velika količina stanovništva, ali upravo se to dogodilo da su samo ti činovnici koji su ovisili o državnoj plaći, koji su ovisili o tim dotacijama, oni su radili što im se kazalo. Dakle, kad je vlast rekla moraš doći, došao si. Ako si se suprotstavio... Da, jer ovo što ste pokazali, ova oslavljenja rođendana, to u svakom režimu to je to, bilo to, tako je. Habsburgske monarhije, iz Austro-Ugarske, iz socijalističke Jugoslavije, rođendani sve su se to obilježavali na javno da, od svih tih vladara, tako zvanih. No. Tako da jedino što se može usporediti na koji način je koji režim slavio. S time da još nisam tu jedan citat stavio, negdje sam u jednoj knjizi sam napisao da je jedan svjedok toga, negdje 80-ih u novinama izjavljuje da kad je on bio tamo na trgu 31. da je morao doći na silu, ali da je neko onako potiho kao bu, bu, tako tom nešto stilu govorio i onda je on naveo jednu rečenicu, a kad je kralj vidio da nema šale, onda je sa pratnjom odmaglio dalje. Otprilike vam tako glasi citat. Ne? Da znači da baš nije osjetio jako ugodno ozračje. Da, ovo je jedan drugačiji prostor i drugačiji, neću reći možda mentalitet, možda bi to bila teška riječ, ali u principu jedan drugačiji prostor koji nije naviknut na ono što se desilo u Varaždinu u to vrijeme, između dva svjetska rata. Samo ću reći još ovo.
18. godine, znate svi, prekida se ono 1000-stoljetna veza s Mađarima i gotovo 5 stoljeća s Austrijancima. Drugi dan, sve što je u gradu bilo na njemačkom prefarbano, sve što je bilo na mađarskom prefarbano, sve, niš nije ostalo. Kraljica Elizabeta Sisi, Kundakom je razbijen nos i srušena na pod. Franjo Josip je zrušen, prevrnut na pod. Drugi dan, sve nestalo. Ne? A sad jedan mali kuriozitet. Kada danas ulazite u prostor gradske vijećnice, ko vas dočeka na ulazu, taj isti Franjo Josip prvi. A Sisi se nalazi u dvorištu Županijske palače. E sad imate, zamislite, pred 100 godina ovi su rušili te spomenike, a sad ih danas vraćamo natrag. Ali nemamo više taj sentiment Habsburgovaca kakav smo imali nekada, a sad je to ukras, sad je to dezen i ne znam, nešto drugo. Ne? Da, pa to iskorištavanje tih, odnosno te smjene su zanimljive. To je primjer glazbenog zavoda gdje ona famozna ploča u fojeu na stubištu glazbenog zavoda koja je u 19. stoljeću, kad je 895. Franjo Josip došao u Zagreb, otvorio kazalište, onda je došao i u glazbeni zavod otvoriti proširenu verziju, proširenje mm-hmm. glazbenog zavoda. I tome je spomen ploča podignuta. Da, da. Kada su 90. stražili gdje je ta ploča, slučajno su skinuli postojeću na kojoj je bila Titov mramorni reljef i vidjeli su da je s druge strane taj Franjo Josip. Aha, samo su zamijenili, okrenuli su. Da, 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 to je to, ono, povijest se ponavlja, ne, tako da, evo. Imamo još u gradu iskustava sa mijenjanjem spomenika, rušenjem, devastacijom, tako da, to mi je tema za jednu konferenciju koju baš sad pripremam, da, da. Evo, nekako smo se približili kraju, ako možda još netko želi nešto za kraj. Aleksandru ili? Pa imamo, svojevremeno je, znate kak je na Zrinjevcu ovi poprsja, ne? Bila je ideja Matice Hrvatske da se stavi tako poprsje Kukuljeviću Sakcinskom koji je rođen u Varaždinu, Vatroslavu Jagiću i možda još dvoje, troje ljudi. Isto u gradskom parku, poput recimo ovdje prisutnog Štrosmera, znači na isti način da se to napravi, ali su rekli da je to, neću reći demode, ali kao prikaz važnih ljudi kroz povijest, ali na sistemu klasicizma, historicizma, koji danas ipak više nije aktivan, je da bi možda trebalo neki drugi primjereniji način našem dobu da se to obilježi. Ali vam je postavljen spomenik nasupad gradske sinagoge za stradale u konclogoru Jasenovac. I to su napravili od cigli, stavili su dole paletu i stavili tu ukrasne cigle. To je jedan kao ovako, kao stup izgleda, ali vrh je onako malo otkrhnut. Ne? To su postavili recimo u ponedjeljak. U srijedu je skulptura bila zašarana sa svastikom i sa znakom U. I šta se dogodilo? Oni su to sad sve omotali. Onda su došli konzervatori i dečki koji su to onako išli očistiti. Ali sad ne možete očistiti jer je sprej na cigli. I sad je to nekako, su to oni izdubili, ali kad vi dođete pod neki kut, točno vidite gdje je ta brazda ostala od svastike i od slova U, to se sve vidi. Ne? Tako da imamo oštećenje takvih spomenika, ali to je bilo jednokratno učinjeno. Imamo spomenik, odnosno jednu bistu, ne bistu, nego ploču, koja ima u svom natpisu Tito. Ali ona vam se nalazi recimo na visini gdje ova videokamera otprilike. Znači nije u vidokrugu ljudi ovako, pa kad ljudi prolaze kroz grad, onda to ne vide. Ali da neko vidi da je recimo ta ploča posvećena Titu, ne znam što bi se dogodilo. Ja ponavljam, ja sam muzejski kustos, ja meni u naravi nije da se uništi. Ako ne želite, skinite, spremit ćemo u depo i sačuvat ćemo. Ne? Imate, što je još bilo, znači to dvoje. Da, onda 90-ih su sve biste maknute od narodnih heroja, preseljene su na gradsko groblje, pa su tamo ostale. I jedno što mi je sad jako interesantno, imate na jednoj kući, ja vjerujem, jedan jedini politički grafit iz razdoblja 45. godine, kada su bili izbori za Narodnu skupštinu. I sad, znate ono kako ponekad u filmovima zna biti kad neko s penzlinom, ne, onako na fasadu napiše nešto, pa tu bude onako malo nezgrapno. Uglavnom, donji onaj cokol, donji dio kuće,
u dužini nekakvih 10 metara je neko sa crvenim kistom napisao tekst koji ide otprilike ovako. Kao, izađite svi na izbore protiv špekulanata i za Narodni front. Tko nije za narod, taj, ne, tko nije za front, taj je protiv naroda. Otprilike je tako ide taj natpis. I on je preživio 45. godine do danas. Ja vjerujem da je to jedini takav urbani grafit u kontinentalnoj Hrvatskoj. Možda se još na kakvom otoku nađe, ali u gradu, to je ono u centru grada, ali je tako blijed da ga ne možete vidjeti ako ne stanete na drugu stranu ceste i ako nisu parkirani auti. Ako nemate aute parkirane, imate pogled na tu zgradu, fotkate i onako, ko bi rekao. Ne? Mislim, zanimljivo, ne? Da, recite, profesore. To je, i to je dan danas postoji taj natpis. To je iz prije, iz doba drugog rata, još za doba Italije. I natpis je bio Viva il Duce Abbasso Tito. Kao živio Duce, to je Mussolini i dole Tito. E, i onda 45. iz nekog razloga, ja mislim da je bilo valjda jako teško to skinuti. Onda su samo prefarbali sa jednom kao crvenom, izgledalo je kao neka crvena zastava koja kao viori i ostao je Tito. Mm-hmm. Znači crvena zastava i Tito, ovdje go su sve prevzeli, ali je bila lošija boja i onda je ovo počelo probijati. To su nekoliko puta premazivali da, i tako. I sada je opet ovaj originalni, zgrada je čitava Dedutra, to je tamo negdje blizu kolodvora otprilike ili tamo. Negdje ili kod torpeda ili tak, ali uglavnom je ova, uglavnom se vidi se, sad se ponovo vidi ovako cijeli, tako da i ti pa situacija upotrebe ima, i ponovne upotrebe. Da. Ima još jedan natpis na zgradi, upravnoj zgradi Varteksa koji glasi Tito nas vodi u obnovi, ali je tako apšisalo, znači posvjetilo je, morate doći u određeno doba dana, gledati ovako iznad da bi baš to vidjeli, ne? Ali to što ljudi ne vide, mislim, ne znači da, kako da kažem, to je možda spasilo da se ne uništi, da, otprilike tako, ne. Evo ga, pa ja mislim da vam ne kradem više vrijeme, nekako mi se čini da smo to dobro zaokružili, pa evo, hvala vam lijepo na vašem dolasku. Ako netko od vas dođe u Varaždin, slobodno nam se javite u zavod, bit ćete dragi gosti i eto, hvala vam što ste odvojili vrijeme i saslušali me. Hvala.